povijesti postoje dani koji su više od datuma. To su ožiljci, to su prijelomne točke nakon kojih ništa više nije isto. 20. lipnja 1928. bio je takav dan. Tog dana u hramu demokracije, u Narodnoj skupštini u Beogradu odjeknuli su pučnji. Ali ti meci nisu ubili samo ljude. Ubili su jednu ideju, jedan san, jednu državu. Ovo je istraga o atentatu na Stjepana Radića, zločinu koji je ubio Jugoslaviju 60 godina prije nego što je ona službeno umrla. Da bismo shvatili zašto je netko bio spreman ubiti usred parlamenta, moramo se vratiti u državu u kojoj se to dogodilo. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije nazvana Jugoslavija, rođena je 1918. na ruševinama Prvog svjetskog rata. Na papiru bila je to plemenita ideja, ujedinjenje južnih Slavena u jednu zajedničku državu, san o bratstvu i jedinstvu. Ali u stvarnosti, od prvog dana, ta država nije bila zajednica ravnopravnih. Bila je tamnica. Tamnica u kojoj je jedan narod, srpski, nametnuo svoju dominaciju svima ostalima. Beograd nije bio glavni grad, bio je gazda. Srpska dinastija Karađorđevića, srpska vojska, srpska birokracija i srpski kapital kontrolirali su sve aspekte života. Hrvatska, koja je u tu zajednicu ušla sa stoljetnom tradicijom vlastite državnosti i kulture, odjednom je postala provincija kojom se upravljalo iz Beograda. Hrvatski interesi su se sustavno ignorirali. Hrvatsko gospodarstvo se iskorištavalo, a svaki pokušaj Hrvata da se izbore za ravnopravnost gušen je policijskom brutalnošću i političkom arogancijom. San o bratstvu pretvorio se u noćnu moru velikosrpske hegemonije. A u srcu otpora toj hegemoniji stajao je jedan čovjek. Čovjek koji je bio potpuna suprotnost beogradskoj eliti. Nije bio general, nije bio bogataš. Bio je nizak, zdepast, kratkovidan, ali imao je oružje jače od bilo kojeg topa. Jezik. Njegovo ime bilo je Stjepan Radić. Radić je bio osnivač i neosporni vođa Hrvatske seljačke stranke, HSS-a. U državi gdje su seljaci činili 80% stanovništva, on je bio njihov glas, njihov idol, njihov vođa. Njegova politika bila je jednostavna i ubojita. Borba za hrvatska prava, ali mirnim parlamentarnim putem. Odbijao je nasilje, vjerovao je u snagu riječi i demokracije. Svojim vatrenim, često duhovitim, ali uvijek oštrim govorima u Beogradskoj skupštini postao je noćna mora za velikosrpske političare. Razotkrivao je njihovu korupciju, ismijavao je njihovu aroganciju i, što je najvažnije, okupljao je hrvatski narod za jednu ideju. Hrvatska Hrvatima. Za beogradsku čaršiju Radić je bio više od političkog protivnika. Bio je smrtna prijetnja. Prijetnja cijelom projektu Velike Srbije kamuflirane u Jugoslaviju. Godinama su ga pokušavali ušutkati, zatvarali su ga, proganjali su ga. Ali svaki put kad bi ga napali, njegova popularnost u Hrvatskoj je samo rasla. Postao je mučenik, simbol otpora. U ljeto 1928. atmosfera u Beogradskoj skupštini bila je otrovna. Bila je na rubu fizičkog sukoba. Srpski radikalni zastupnici, navikli da silom nameću svoju volju, bili su sve bijesniji zbog Radićevog otpora. Vrijeđali su hrvatske zastupnike na nacionalnoj osnovi. Prijateljili su im. Prodat ćemo vaše opanke, vikali su, aludirajući na seljačko porijeklo Hrvata. Novine pod kontrolom vlade vodile su hajku, proglašavajući Radića izdajnikom koji ruši državu. Pripremavali su teren, stvarali su atmosferu u kojoj bi nasilje postalo prihvatljivo. Radić je bio svjestan opasnosti. Prijatelji su ga molili da ne ide u Beograd. Ubit ćete, govorili su mu. Ali on je odbijao. Vjerovao je da mu je dužnost biti tamo, biti glas svog naroda, čak i po cijenu života. Nekoliko dana prije atentata navodno je rekao: ja u Beograd idem kao u rov, pa ili ću poginuti ili će Hrvatska biti slobodna. Znao je da hoda po oštrici noža. A onda, 20. lipnja, napetost je eksplodirala. Sjednica je bila burna od samog početka. Uvrede su pljuštale. A onda je za govornicu stao jedan čovjek.
Zastupnik radikalne stranke iz Crne Gore. Čovjek poznat po svojoj prijekoj naravi i vezama s dvorskim i vojnim krugovima. Njegovo ime bilo je Puniša Račić. Ali on nije izašao da drži govor, izašao je da sudi i da izvrši kaznu. U ruci, ispod kaputa, skrivao je napunjeni pištolj. Bure baruta u Beogradu bilo je spremno da eksplodira. 20. lipnja 1928. Zrak u dvorani Narodne skupštine bio je težak, gotovo nemoguć za disanje. Bio je zasićen tjednima, mjesecima, godinama nakupljene mržnje i uvrede. Hrvatski zastupnici, predvođeni Stjepanom Radićem, bili su kao otok u moru velikosrpske arogancije. Svaka njihova riječ dočekivana je s podsmijehom i prijetnjama. Toga dana na meti je bio jedan od hrvatskih zastupnika, Ivan Pernar, poznat po svom oštrom jeziku. Srpski radikali su ga neprestano prekidali, vrijeđali, psovali. A onda je Puniša Račić, crnogorski radikal, ustao. Ali nije otišao za govornicu. Stao je ispred svog mjesta, s rukom u džepu kaputa i počeo vikati. Njegove riječi nisu bile dio parlamentarne rasprave. Bile su presuda. Uperio je prst u Pernara i zaurlao. Ako itko pokuša dirnuti u srpske interese, ja vam jamčim, glave će padati. Dvoranom je zavladao potpuni kaos. Predsjedavajući je bespomoćno zvonilo zvonom, pokušavajući uspostaviti red. Hrvatski zastupnici su protestirali. A Radić, koji je sjedio u prvoj klupi, ostao je miran. Gledao je Račića s prezirom, ali nije se bojao. Račić se zatim obratio samom predsjedavajućem. Tražim da kaznite Pernara ili ću ga ja sam kazniti, vikao je. Kada mu je predsjedavajući rekao da se smiri, Račić je učinio nezamislivo. U hramu demokracije, pred očima cijele države, izvadio je pištolj. Luger. Nastao je trenutak ledene tišine. Zastupnici su se skamenili. Nisu mogli vjerovati svojim očima. Je li ovo stvarno? U tom dijeliću sekunde povijest je stala. A onda Puniša Račić povukao okidoć. Prvi metak pogodio je Ivana Pernara. On je pao, teško ranjen. Drugi metak pogodio je Ivana Granđu, koji je pokušao zaštititi Pernara. I on je pao. Treći metak pogodio je Đuru Basaričeka, koji je prilazio govornici. Pao je mrtav na mjestu. Stjepan Radić je sjedio u svojoj klupi, u šoku. Gledao je kako njegovi prijatelji i suborci padaju oko njega. A onda se Račić okrenuo prema njemu, prema glavnoj meti. Njegov nećak, Pavle Radić, vidio je što se sprema. Skočio je ispred Stjepana Radića, pokušavajući ga zaštititi svojim tijelom. Račić je hladnokrvno ispalio četvrti metak. Pavle Radić je pao, smrtno pogođen. Sada više nije bilo prepreka. Stjepan Radić je sjedio, bespomoćan, gledajući direktno u cijev pištolja. Račić je ispalio peti, posljednji metak. Metak je pogodio Radića u trbuh. On se srušio u svojoj klupi, teško ranjen, ali još uvijek živ. U dvorani je nastao potpuni pandemoni. Zastupnici su vrištali, bježali, skrivali se ispod klupa. Krv je natopila pod parlamenta. A ubojica, Puniša Račić, mirno je spremio pištolj, okrenuo se i odšetao iz dvorane. Nitko ga nije pokušao zaustaviti. Prošao je pored osiguranja, izašao iz zgrade, sjeo u automobil i odvezao se. Kao da je upravo završio običan radni dan. Vijest o masakru proširila se Beogradom, a zatim i cijelom zemljom, brzinom munje. U Zagrebu, kada su stigle prve vijesti, nastao je šok, nevjerica, a zatim i bijes. Ljudi su spontano izašli na ulice, počeli su prosvjedi. Situacija je bila na rubu građanskog rata. Ranjeni Stjepan Radić prevezen je u bolnicu. Njegovo stanje bilo je kritično. Dok se on borio za život u Beogradu, njegovi preživjeli kolege, hrvatski zastupnici, okupili su se i donijeli povijesnu odluku. Izjavili su da se više nikada neće vratiti u Beogradsku skupštinu, u razbojničku pećinu u kojoj se puca na narodne predstavnike. Bio je to konačni prekid. Mostovi između Zagreba i Beograda, koji su već bili trošni, sada su bili srušeni, spaljeni. Stjepan Radić je, nakon nekoliko tjedana, prevezen u Zagreb, gdje su se liječnici nastavili boriti za njegov život.
Ali bilo je prekasno, rana se inficirala. Nakon gotovo 2 mjeseca agonije, 8. kolovoza 1928. vođa hrvatskog naroda je preminuo. Njegov sprovod u Zagrebu bio je najveći skup u povijesti grada. 100.000 ljudi u tišini je ispratilo svog vođu. Bila je to manifestacija tuge, ali i odlučnosti. Ubojstvo nije slomilo hrvatski narod, ujedinilo ga je. Ali dok je Hrvatska tugovala, u Beogradu se odvijala druga drama. Drama koja je trebala odgovoriti na ključno pitanje. Je li Puniša Račić bio samo ludi, usamljeni pojedinac? Ili je on bio samo instrument, samo prst na okidaču u puno većoj, mračnijoj zavjeri koja je vodila do samog vrha države? U sljedećem dijelu naša istraga će zaroniti u svijet teorija zavjere. Analizirat ćemo suđenje Puniša Račiću, istražiti njegove veze s kraljem Aleksandrom i tajnim organizacijama i pokušati odgovoriti na pitanje koje odjekuje i danas. Tko je zapravo ubio Stjepana Radića? Nakon atentata, beogradski režim našao se u nezgodnoj situaciji. Imali su mrtve hrvatske zastupnike, bijesnu hrvatsku javnost i oči Europe uprte u njih. Morali su nešto poduzeti, morali su stvoriti privid pravde. Ubojica, Puniša Račić, nakon što je mirno odšetao iz skupštine, sam se predao vlastima nekoliko sati kasnije. Organizirano je suđenje, ali od samog početka bilo je jasno da to neće biti suđenje. Bilo je to kazalište, predstava za javnost osmišljena da skrije, a ne da otkrije istinu. Službena priča, ona koju je režim gurao, bila je jednostavna. Puniša Račić je bio neuravnotežen pojedinac, uvrijeđeni rodoljub koji je isprovociran uvredama hrvatskih zastupnika u trenutku rastrojstva počinio zločin. Djelovao je sam, nije bilo zavjere, bio je to tragični ali izolirani incident, slučaj zatvoren. Ali svaki detalj suđenja i ponašanje vlasti vrištao je suprotno. Prvo, sam ubojica. Puniša Račić nije bio običan zastupnik, bio je član radikalne stranke, ali i puno više od toga. Bio je osnivač i vođa četničkih udruženja, paravojnih organizacija koje su služile kao neslužbena ruka režima za prljave poslove. Imao je duboke veze s vojskom, policijom i što je najvažnije s kraljevskim dvorom. Bio je poznat kao čovjek kralja Aleksandra. Ideja da je takav čovjek, duboko involviran u strukture moći, djelovao na svoju ruku, bila je smiješna. Drugo, suđenje. Proces protiv Račića bio je farsa. Dopušteno mu je da se brani sa slobode. U sudnici se ponašao arogantno, držeći političke govore i optužujući Hrvate da su oni krivi za sve. Nije pokazao ni trunske kajanja, a presuda je bila uvreda za žrtve. Osuđen je na samo 20 godina zatvora. Kaznu je služio u luksuznom zatvoru gdje je imao posebne privilegije, primao posjete i praktički živio kao slobodan čovjek. Cijeli pravosudni sustav tretirao ga ne kao zločinca, već kao zaslužnog heroja koji je obavio neugodan ali nužan posao. Treće, ponašanje kralja. Kralj Aleksandar Karađorđević, apsolutni vladar države, službeno je osudio zločin, ali njegovi postupci govorili drugačije. Nikada nije posjetio Radića u bolnici, nije izrazio sućut, a nekoliko mjeseci nakon atentata iskoristio je kaos koji je nastao kao izgovor da ukine parlament, suspendira ustav i proglasi osobnu diktaturu. Diktaturu 6. siječnja. Odjednom sve ono protiv čega se Radić borio, parlamentarna demokracija, prava naroda, bilo je uništeno, a na tronu je sjedio kralj s apsolutnom moću. Nije li to bio savršen ishod za njega? Nije li atentat bio savršen izgovor da se riješi i svog najvećeg političkog protivnika i same demokracije u jednom potezu? I tu se rađa najmračnija teorija zavjere. Teorija koja kaže da Puniša Račić nije bio usamljeni ludak, bio je samo egzekutor, instrument, a da je pravi nalogodavac, čovjek koji je povlačio konce iz sjene, bio sam kralj Aleksandar. Prema ovoj teoriji, kralj je shvatio da Radića ne može pobijediti politički. Svakim danom Radićev utjecaj u Hrvatskoj je rastao, a jedinstvo države je slabilo. Kralj je odlučio da je vrijeme za konačno rješenje. Iskoristio je svog odanog čovjeka, Račića, i mrežu tajnih organizacija poput Bijele ruke da organizira atentat. Plan je bio dvostrup. Prvo, fizički ukloniti Radića, obezglaviti hrvatski pokret i zastrašiti sve ostale protivnike.
I drugo, iskoristiti kaos nakon atentata kao izgovor za uvođenje diktature i konačno stvaranje centralizirane unitarne Jugoslavije, što je zapravo bilo samo drugo ime za Veliku Srbiju. Dokazi za ovu teoriju su posredni, ali snažni. Samo ponašanje ubojice, farsično suđenje i, iznad svega, političke posljedice koje su savršeno išle na ruku kralju. Zločin se dogodio, a kralj je pokupio svak profit. U svakoj kriminalističkoj istrazi to je glavni trag. Na kraju, vjerojatno nikada nećemo pronaći potpisani dokument u kojem kralj naređuje ubojstvo. Takve stvari se ne zapisuju. Ali povijest nije samo ono što je zapisano, ona je i ono što se logično može zaključiti iz događaja. A događaji koji su uslijedili nakon 20. lipnja 1928. iscrtavaju jasnu tamnu sliku. Sliku zavjere koja je sezala do samog vrha. U posljednjem dijelu istražit ćemo razorne posljedice atentata i kraljeve diktature. Vidjet ćemo kako je smrt Stjepana Radića, umjesto da slomi, zapravo rodila novi, puno radikalniji hrvatski nacionalizam i kako su pučni ispaljeni u Beogradskoj skupštini bili prvi pučni rata koji će eksplodirati 60 godina kasnije. Kralj Aleksandar i velikosrpski krugovi u Beogradu mislili su da su pobjedili. Uklonili su Stjepana Radića, ukinuli su demokraciju, uveli su diktaturu i promijenili ime države u Kraljevina Jugoslavija, pokušavajući silom izbrisati nacionalne identitete. Mislili su da su ubojstvom jednog čovjeka ubili i hrvatsko pitanje. Ali postigli su upravo suprotno. Umjesto da ga ubiju, pretvorili su ga u mučenika. I umjesto da ugase vatru hrvatskog otpora, samo su je rasplamsali do neslučenih razmjera. Pučnji u skupštini nisu ubili samo Radića, ubili su i posljednju i najmanju nadu da Hrvati i Srbi mogu živjeti zajedno u ravnopravnoj državi. Ubili su Jugoslaviju. Prva i najvažnija posljedica bila je potpuna radikalizacija hrvatske politike. Stjepan Radić sa svim svojim manama bio je demokrat. Vjerovao je u mirnu borbu, u pregovore, u parlament. Njegovo ubojstvo bila je brutalna poruka hrvatskom narodu. Vaš mirni put ne funkcionira, vaš vođa je pokušao razgovorom i dobio je metak. Demokracija je za vas mrtva. I Hrvati su tu poruku razumjeli. Nakon Radićeve smrti, njegova stranka HSS nastavila je postojati, ali je izgubila oštricu. A na scenu su stupili novi, mlađi, radikalniji ljudi. Ljudi koji su rekli, ako se ne možemo boriti u parlamentu, borit ćemo se izvan njega. Ako ne možemo riječima, borit ćemo se oružjem. Atentat u Beogradu bio je trenutak rođenja ustaškog pokreta. Mladi odvjetnik po imenu Ante Pavelić, do tada marginalna figura, iskoristio je bijes naroda. Osnovao je organizacija koja je imala samo jedan cilj – uništenje Jugoslavije svim sredstvima, uključujući i terorizam. Radićevo mirotvorstvo je umrlo s njim, a na njegovom grobu izniklo je sjeme nasilja koje će procvjetati 13 godina kasnije u strahotama Drugog svjetskog rata. Beograd je, ubivši svog najvećeg mirnog protivnika, sam stvorio svog najkrvavijeg neprijatelja. Druga posljedica bila je konačni razvod u srcima i umovima. Za Hrvate, Beograd više nije bio samo arogantni glavni grad. Postao je mjesto zločina, mjesto gdje se ubijaju njihovi predstavnici. Ideja Jugoslavije, ionako krhka, sada je bila mrtva. Čak i oni Hrvati koji su ranije bili za suradnju, sada su shvatili da je zajednički život nemoguć. Atentat je postao dio nacionalne svijesti, trajna trauma. Priča o pučnjevima u skupštini prenosila se s koljena na koljeno. Postala je dokaz srpske izdaje i neprijateljstva. I kada je 60 godina kasnije započeo novi rat, sjećanje na Radićevu sudbinu bilo je snažno oružje u mobilizaciji hrvatskog naroda. Ne smijemo dopustiti da nam se ponovi 1928. Bio je tihi, ali moćni poklič. Treća posljedica bila je smrt samog kralja Aleksandra. Ironično, nasilje koje je on, vjerojatno, odobrio, na kraju se vratilo da poguta i njega. Hrvatski i makedonski revolucionari, ujedinjeni u borbi protiv njegove diktature, organizirali atentat. 1934. godine u Marseju kralj Aleksandar, kralj ujedinitelj, ubijen je.
Njegova diktatura se srušila, a država koju je pokušao izgraditi na sili postala je još nestabilnija. Ciklus nasilja započet u Beogradskoj skupštini nastavio se. Priča o atentatu na Stjepana Radića je više od povijesne anegdote. To je lekcija, mračna, ali važna lekcija o tome kako političko nasilje nikada ne rješava probleme. Ono ih samo produbljuje. Svaki metak ispaljen u političkog protivnika vraća se kao 100 metaka na bojnom polju generacijom kasnije. Ubojstvo Stjepana Radića nije spasilo Jugoslaviju, zapečatilo je sudbinu. Uništilo je svaku mogućnost povjerenja i kompromisa i pretvorilo je san o bratstvu u dugu, krvavu noćnu moru. Povijest se možda ne ponavlja, ali njene lekcije odjekuju. A lekcija iz 1928. odjekuje i danas. Država koja ubije svoje proroke osuđena je da živi u tami. Što vi mislite? Je li smrt Stjepana Radića bila neizbježna i bi li povijest Balkana bila drugačija da je on preživio? Ostavite svoje mišljenje u komentarima.